iznad mojih očekivanja. Zaista impresioniran sam i obimom i sadržajem manifestacije. Ovoliki broj posjetilaca ukazuje na to dakle, da je manifestacija zaista nešto što vrijedi ne samo sad održati, nego očuvati za budućnost. Vidim ovdje na jednom mjestu zaista više vrijednosti, pre svega vidim da je ovdje tradicija na prvom mjestu, što ohrabruje, jer nažalost konzumerizam i ovaj savremeni marketing mi je gotovo bacio u zaborav tradiciju, a ovdje ste vi to uspjeli očuvati, to je zaista sam impresioniran time, i ne samo ovim tradicijom, nego i onim drugim vrijednostima koje Pirotski kraj ovdje ima, i zaista evo, ja kažem danas zadovoljstvo mi što sam danas ovdje sa kolegama iz toj organizacije. Da, pa mi u Banja Luci imamo nekoliko manifestacija koje imaju međunarodni karakter i učite veliki broj zemalja i zaista, ali kažem, kod nas je karakter manifestacije drugačiji. Mi radimo međunarodni kozarski etno festival, dakle festival tradicije folklora koji okuplja nekoliko zemalja Europe, svake godine to između 5 i 7 zemalja i upravo zbog toga je i to prisutstvo tako veliko, ali kažem, drugačija dimenzija. Ovdje je ipak tradicija povezana sa gastronomijom i to daje neku dodatnu vrijednost, daje drugačiji karakter manifestacije, ali jednom riječju zaista manifestacija koja vrijedi.